Dobra večer. Proglasili su ga bogotražiteljem, vrhunskim sanjačem svakodnevice, izaslanikom sretnih vremena poezije, svećenikom zvuka i ritma, Don Kihotom koji jaše na hrptu knjiga. Bio je posljednji istinski bojem hrvatske književnosti. Josipa Severa, pjesnika koji je donio posve novo iskustvo u hrvatsku poeziju, prisjeća se jedan od njegovih najbližih prijatelja, čovjek koji mu je pomagao u životu i u pisanju, veliki hrvatski pisac Ludvig Bauer. Severa sam upoznao kad sam bio na prvoj godini studija slavistike, on je već bio absolvent. Našao sam ga u kafeu studentskog centra. Izgledao je baš onako kako treba izgledati posljednji bojem hrvatske književnosti. Sjedio sa stopalima na sjedištu, izgledao kao pokisli ptić. Sav je bio u zgužvanoj odjeći, neobrijan i tako. Sever je izgubio oba roditelja, odrastao u domu i nekako svega je to činilo osobom prema kojoj osjećate da treba dodatnu brigu. Nekad je to bila kapa ako je počeo padati snijeg koju biste mu osigurali ili šal ili tako nešto. To su bile sitne stvari. Mislim da najviše što sam učinio je zapravo bila priprema zbirke Diktator. Kada smo i Sever i ja stekli dojam da ima već puno stihova i da je to dovoljno za dobru reprezentativnu zbirku, onda sam ga vrlo uporno nagovarao da tu zbirku sastavimo. To nije bilo jednostavno zbog toga što je, dakle, to bilo rasipano po tim njegovim malim bilježnicama, a dio teksta je bio i nečitak. Neke stvari i nije u potpunosti zapisao, pa su bile samo natuknice. To podsjeća na ruskog pjesnika Hljebnikova, kojeg je Sever obožavao, koji je svoje stihove zapisivao na papiriće, a te papiriće je čuvao u jastučnici. Čitao sam te stihove i ostalo mi je zauvijek tako neko osjećanje da je bio genij, da je stalno u njegovoj glavi bila prisutna sveukupna povijest zemlje, a i povijest ljudskog roda, pa i novija nekakva povijest civilizacije. I onda je sve to se prelijevalo u stihove. Živio je zapravo nekako na tri kolosijeka različita. Jedno su bila vječita druženja za šankom. Imao je mnogo takvih površnih prijatelja. Praktični život je bio dovršavanje fakulteta, a i borba protiv alkoholizma. A onaj nekako najznačajniji pjesnički dio je bio povlačenje u osamu, kada bi u nekom mračnom kutu, recimo u kavani, gdje se tako mjesto moglo naći, zapisivao se u svoju malu bilježnicu. Ili bi govorio stihove hodajući po Zagrebu, dosta često je tako usamljenički hodao po Zagrebu i mrmljao je buduće stihove više nego završene. Ali često je to činio i ležeći na svom krevetu, nije imao neko stalno prebivalište, dakle na nekom improviziranom ležaju buljio bi u strop i stvarao stihove. Neko vrijeme Sever je bio u neformalnom braku sa svojom studenticom. U Petrinji je naime neko vrijeme predavao na učiteljskoj akademiji i sad ta iznimno nadarena, ali i energična osoba prihvatila se toga da Severa popravi, da ga izvede na pravi put. I bio je ispeglan, obrijan, počišljan, vrlo uredan i trijezan. To nije trajalo dugo jer on je bježao kroz prozor i ona je na kraju bila poražena i digla ruke od toga. Druga takva veza bila je veza između Sunčane Škrinjarić i Severa. Eto, to nije moglo trajati vječito i tako zapravo je ostalo sve na tome da je u Sunčaninoj prozi
ostao lik Sever Lutak, a mnogi ne znaju da se to odnosi na pjesnika Josipa Severa, kojeg je to jako voljela. Živio sam u Americi kad je do mene telefonom stigla vijest da je Sever preminuo. On se 1989. smrznuo u nekom haustoru. Da je Sever danas tu i da zna da se snima za njega emisija kao o klasiku hrvatske književnosti, on bi smatrao da je to minimum što njegova poezija zaslužuje. Ja se slažem. Iza nesvakidašnje poezije Josipa Severa krije se i nesvakidašnji životni put. Kakva je to poezija? Može li se ikako do kraja prodreti u nju? Ili je baš ono najbolje u njezinoj nedokučivosti? Opire li se njegovo pisanje svakom pokušaju interpretacije? Odgovore na ta pitanja zna profesor stilistike, pjesnik i kritičar, akademik Krešimir Bagić. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Što je klasik. Dobro večer. Čini mi se svaki put kada isponova čitam Josipa Severa da svaki put nađem nešto posve novo što sam mislila zapravo da ne postoji u njegovu pjesništvu. Pa kad sam se pripremala za ovu emisiju, čitala sam zapravo vašu knjigu gdje ste sabrali zapravo njegovo djelo u stoljećima hrvatske književnosti, izdanje Matice Hrvatske, i naišla na jednu pjesmu iz koje bih sada pročitala dvije strofe kao neki uvod u našu emisiju. Pjesma se zove Ja sam s onu stranu. Pa Sever kaže: ja sam s onu stranu i ja to znam. Dečki, nemojte plakati. Tema srca je sramna, a misao paklena. Pa onda četvrta strofa. Gruvaju topovi, ja kao ponoć. Slinim usta na praznoj fronti. Tko će produžiti pravac Don Kihota? Dakle, već u ovim stihovima možemo nekako nazreti kojim putem treba krenuti pri suočavanju s njegovom poezijom. Pa koliko je Sever bio s onu stranu, da upotrijebim naziv pjesme, koliko je bio Don Kihot naše poezije, odnosno koliko je njegova poezija, kako vi pišete, štivo čuđenja? Pa Sever bi se doista mogao tretirati kao Don Kihot našega pjesništva. I to s više razloga. Najprije, on je nepokolebljivo vjerovao u magiju jezika, u mogućnost jezika, i tu magiju je neprestano proizvodio u svojim stihovima. Iako je često posezao za motivima kao što su nasilje, nesreća, strah ili rat, on je o tim stvarima pisao estetski, privlačno, ritmično, harmoničnim diskurzom. Drugim riječima, koliko god da je problematična ili neprivlačna tema, odnosno predmet njegova pjevanja bila, on je o tome lirski privlačno uspjevao govoriti. Potom, Sever je bio nevjerojatno fasciniran važnošću izvedbe same poezije. Dakle, izvedba, govorna izvedba za njega je bio pravi obred u koji je puno toga ulagao. Sam je govorio da se pjesnik, nužno autora, ne glumac, ponavljao je više puta, treba uživjeti u pjesmu, da ju treba glasno izgovarati i pritom da treba stajati, nikako sjediti, jer se na taj način punina te pjesme, punina te poezije može ostvariti. Danas naposljetku, bismo rekli da je bio performer pravi. Apsolutno, da. Nažalost, ja sam ga svega jednom vidio kako je govorio poeziju. I isto tako, zanimljivo je da je on smatrao da pjesnik treba se obraćati što širem krugu čitatelja i težiti da stvori što širi krug čitatelja, jer je vjerovao da svaki čovjek, bio on, doslovce kaže, radnik, seljak ili nešto treće, posjeduje emociju za poeziju, samo treba tu emociju pogoditi, odnosno njoj se obratiti. Dakle, zbog tih razloga i još nekih drugih se može kazati da je on bio Don Kihot naše poezije i da je njegova poezija štivo čuđenja oko koje su se okupljali i čitatelji različitih profila, različitih nivoa obrazovanja, različitih interesa i odnosa u ostalom prema pjesničkoj riječi.
A koliko se ta poezija zapravo može uopće do kraja dokučiti? Je li to nemoguće? Je li potrebno izmisliti neke nove alate da bismo razumjeli tu poeziju? Vi ste zapravo i napisali da je zapravo ta poezija se opire nekom discipliniranju naših analiza, interpretacija. Pa, rekao bih najprije da je svaka poezija, svaka prava poezija je pustolovina. A Severova poezija je nedvojbeno takva. I kada je riječ o pustolovini, ona uvijek sadrži nešto od onoga što je novo, što je drukčije, što je iznenađujuće i za nju se ne možemo nikad posve pripremiti. Jel? Severova poezija, naravno, zahtjevnija je od poezije većine drugih pjesnika iz različitih razloga. Njoj možemo pristupati, dakako, sa našim čitateljskim iskustvima, s onim tehnikama koje smo usvojili, s kojima smo pristupali drugim pjesnicima, ali se moramo i otvoriti prema onome što nam ona nudi, što nam ona donosi. Ona će nam sama na neki način ponuditi određene alate, rekao bih tako. Jer poezija, pjesma nije jednadžba, ona je prije kao neka zagonetka ili nekakav labirint i svako od nas mora iz tog labirinta pokušati pronaći izlaz sam. Jel? Svaki izlaz nije isti i ne podrazumijeva zapravo iste konsekvence. To ste odlično rekli, a njegova poezija je poseban labirint. Interesantno je zapravo da je on sam, nekako ga percipiramo kao boema razbarušenog pjesnika, no on je znao da treba pošteno i dugo i teško raditi da bi se napisala pjesma. A koliko je zapravo njegova pjesma izvorna, originalna, a koliko se zapravo napajao na nekim postojećim poetskim vrelima? Rekao bih da je Severova poezija u našem kontekstu sasvim sigurno jedinstvena poezija. Međutim, to ne znači da je posve izvorna, jer takva nijedna poezija ne može biti svaka. Ima nešto u svojim temeljima. Kada govorimo o Severu, moguća vrela ili najvidljivija vrela njegova pisanja, njegova iskustva su ruska pjesnička avangarda i u domaćem kontekstu pjesništvo Tina Ujevića. Kada je riječ o ruskim avangardnim pjesnicima, onda tu ponajprije mislim na prakse pisanja Kručanika, Hljebnikova i Majakovskoga. S tim da za razliku od klasičnog avangardističkog postupka kojim se osporava zbilja i osporava tradicija i to na radikalan način i nudi vlastita umjetnost kao nova umjetnost, jedina autentična kojom se konstruira i novi svijet. Sever radi nešto drugo. On čini preslačenje avangarde, kako bi rekao Branko Čegec. On zapravo koristi avangardističke postupke kako bi dekonstruirao i prokazao zbilju. S druge strane, u domaćem kontekstu Severova moguća tradicija je pjesništvo Tina Ujevića. Oni su po mnogo čemu slični i po načinu pisanja i po načinu življenja. Sever je napisao jednu krasnu pjesmu Vi ste gusta istina, Augustine, vi ste gusta istina, gdje ga je među ostalim prozvao i prorokom i divnim, diviniziranim, božanskim Tinom. Dakle, između njihove dvije prakse pisanja postoje sličnosti u enciklopedičnosti, odnosno sklonosti enciklopedičnosti pjesničkog teksta, u samosvojnosti pjesničkog subjekta koji se osjeća važnim, koji poistovjećuje vlastitu sudbinu i sudbinu svijeta, i s druge strane u sklonosti da se postojećim tehnikama i unutar postojećih pjesničkih oblika pokušavaju zasvjedočiti nova pjesnička iskustva. A na književnu scenu stupio je zbirkom Diktator. Bilo je to 1969. I možemo reći da je ta poetika njegova u toj zbirci se može svesti pod maksimu zvuk diktira smisao. Dakle, to je jedna velika novost koju je on doveo na našu scenu. Pa kako to izgleda? Zbog čega zvuk? Kako zvuk? Pa pojava te zbirke Diktator jedna je od velikih prijelomnica, od važnih točaka u razvoju novijeg hrvatskog pjesništva. Ta zbirka se pojavljuje, kao što ste rekli, 1969. godine. To je vrijeme u kojemu
na sceni vlada takozvani razlogaški koncept pjesništva, a on se temelji na racionalnosti pjesničkog govora, na važnosti pjesničke poruke, na filozofičnosti pjesme. Jedan je kritičar čak rekao da je ta generacija stvorila najnepoetičniji model pjesme. Jel? Da. I onda dolazi I sever s nečim suprotnim. Tu se javlja sever i, što je vrlo zanimljivo i vrlo važno i pohvala razlogašima, njegova zbirka je objavljena u biblioteci Razlog. Dakle, dolazi sever sa zbirkom Diktator, čija je rukovodeća maksima zvuk diktira smisao. Drugim riječima, ako ćemo pojednostavljivati i banalizirati, nema ništa prije zvuka. Važno je da pjesma dobro zvuči. Pjesma treba funkcionirati kao zvučna kutija u čijim ćemo ritmičnim pokretima svi zapravo uživati. A smisao je nus posljedica tog dobrog zvučanja. Smisao će se dogoditi ili se neće dogoditi. To zapravo nije ni previše važno. Dakle, imate jednu drastičnu promjenu, odnosno drastično drukčije iskustvo od onoga koje u tom trenutku vlada na sceni. I u tom smislu je ta zbirka i prevratnička i revolucionarna, možemo reći. Da. Izrazito važna. Pa da, zapravo u našoj civilizaciji ona je usmjerena pretežno na vizualni kod, da tako kažem. On je stavio naglasak na onaj slušni. A interesantno, u vašoj studiji, zapravo u ovoj knjizi, vi pišete kako jedna poljska znanstvenica i glazbenica zapravo rekla da je izvorište, temelj Severove poezije u glazbi. To je jedna vrlo zanimljiva interpretacija u literaturi o Josipu Severu koja nije tako malena. Rekao bih da ta studija Ane Rutar, to je zapravo njezin doktorski rad, pjesništvo Josipa Severa iz perspektive muzikalnosti, ima sasvim posebno mjesto i ona je inspirativna na način na koji to većina literature o Severu nije. Dakle, ona je promatrala reference na glazbu koje se pojavljuju u Severovu opusu i utvrdila da tih referenci ima neobično puno, da su one izrazito raznorodne i ustvrdila da je to tipično postmodernistička praksa da se različito i drukčije međusobno spaja, dodiruje i da onda proizvodi neki novi tip, u ovom slučaju lirske realnosti. I ona je među ostalim utvrdila da se tamo pojavljuju elementi, odnosno reference na kinesku glazbenu tradiciju, na takozvani novi zvuk, rasap tonalnog sustava, na klasičnu glazbu, popularnu glazbu. Poimence je navodila autore koji se spominju u Severovim pjesmama, to su primjerice Wagner, Liszt, Penderecki, Chopin, ali i Bijelo dugme i Beatlesi, jel? I onda je zaključila, naravno, da sve to skupa ima ozbiljne veze sa tom severomskom sklonošću zvuku, pretvaranju pjesme u, kako rekoh, zvučnu kutiju. I s tom idejom da se auditivna percepcija zapravo pojavi u glavnoj ulozi nauštrb vizualne percepcije. Uostalom, ta zbirka Diktator počinje pjesmu koja se zove Muzika vida. Dakle, kao što vidite, u naslovu su spojeni označitelji, ključni označitelji za vizualnu i auditivnu percepciju, s tim što je označitelj za vizualnu percepciju podređen ovome za auditivnu. I u toj istoj pjesmi se pojavljuje još nekoliko stihova i izraza u kojima se ista ta gesta ponavlja. Recimo, tamo postoji stih Poptičen je jutarnji pločnik. Cvrkut u svakom novom oku. Ne slika, nego cvrkut u svakom novom oku. Ili ptice muzike koje konačno preuzimaju prevlast u toj pjesmi, pa onda metaforički i u čitavoj zbirci. Drugim riječima, Sever kao da hoće kazati kao što slike jesu govor i zvukovi žele biti govor. Samo trebamo im dopustiti da to postanu i trebamo pokušati opaziti način na koji se to događa da one postaju govor. A onda, naravno, stvari izgledaju malo drukčije. Subjekt koji gleda i subjekt koji sluša nemaju potpuno iste zamjedbe, odnosno nije potpuno ista percepcija. Tu se mnogo toga mijenja.
Doista je nevjerojatno koliko je zapravo Sever bio širok pjesnik. On je čak pisao i kolumne za novine, vi ste sabrali ih u knjizi Što je vidio Josip Sever. Nevjerojatno zanimljiva knjiga, tako da želim gledateljima reći da svakako uzmu u ruke i to djelo, da se upoznaju s njime dubinski. Mnogi su pisali o njemu i pokušali dešifrirati to njegovo stvaralaštvo. Veselko Tenžera je rekao da je on bio izaslanik sretnijih vremena poezije. Pa sad vas pitam, ne samo kao znanstvenika, nego i kao pjesnika, koja su to bila sretnija vremena za poeziju i možete li zamisliti da Sever stvara danas? Pa ja bih rekao da za pjesnika su vremena uvijek jednako sretna, odnosno nesretna. Nesretna. Naravno, bitno je kako se on, pjesnik ili pjesnikinja, pozicionira u odnosu prema tom vremenu i prema znakovima vremena. Vrlo lako mogu zamisliti, možda griješim, Severa u današnjem pjesničkom kontekstu. Naime, vjerujem da bi se on ponašao manje više isto kao što se ponašao u svome dobu, da bi on djelovao sruba, da bi prkosio znakovima vremena, da bi zapravo prkosio isto zbilji u kojoj živimo i njezinim diskurzima, i vjerojatno njegovo pisanje bi bilo naglašeno, udaljeno od pjesničkog standarda. Ono u što sam gotovo siguran, kada bi Sever danas pisao, vjerojatno bi opet zapravo zarazno oko sebe širio radost. Da, i okupljao poklonike. Da. Meni je bilo zabavno čitati ove njegove neke politički angažirane pjesme. Evo, samo ću naslove pročitati. Sablast Europe kruži komunizmom. Balada o hrvatskom i srpskom jeziku. O ljudi, spasite rat. Ili pak predsjednik Sjedinjenih histeričkih država. No, to je opet jedna velika tema. Koliko je Sever klasik? Pripada li on kanonu naših najvećih i zašto? Pa naravno, to uvijek ovisi o tome kako ko doživljava kojeg autora, odnosno koji opus. Što se mene tiče, Sever je apsolutno jedan od najvećih pjesnika koje smo imali. On je svakako za mene klasik poezije 20. stoljeća, i to uzbog spomenutom Ujeviću, Vesni Parun, Antonu Branku Šimiću ili recimo Danilu Dragojeviću. On je izgradio prepoznatljiv glas. On je izgradio zapravo neponovljiv opus, i s druge strane, on je jedan od veoma rijetkih pjesnika čija poezija, što više vrijeme odmiče, dobiva na svojoj aktualnosti i dobiva nove čitatelje. Ove naslove koje ste spomenuli, koji sada zvuče izrazito angažirano, oni zvuče izrazito angažirano zato što u Severovim tekstovima postoji potencijal koji se može aktivirati u očito vremenima koja dolaze, odnosno s događajima koji su nas eto zadesili, pa onda neki njegovi tekstovi, poput to Ljudi, spasite rat, ili Predsjednik Sjedinjenih histeričkih država, ili Balada o hrvatskom i srpskom jeziku, iz današnje perspektive ono djeluju gotovo kao proročki tekstovi, ali to je među ostalim zalog tog njegovog načina, tog njegovog stila koji nikad nije bio određen, i on nikad nije htio vezati vlastito pisanje uz neku određenu ideju, uz neku određenu misao. Ta se misao mogla dogoditi ili se nije dogodila, kao što se u nekim tekstovima koji su djelovali ambivalentno i zagonetno prije 40 godina, danas čini da ima više eksplicitnosti nego što se onda činilo kad su nastali. Da. Čini mi se da ste danas u razgovoru rekli da niste imali tu sreću slušati ga kako interpretira svoje pjesme ili neke tuđe pjesme. Svega jednom usput jednu pjesmu. Dakle, uz zahvalu novom razgovoru, sad ćete imati tu priliku čuti Severa kako recitira na kraju naše emisije. Hvala vam na dolasku u emisiju. I hvala vama i na razgovoru i na ovoj lijepoj nagradi. Ima ljudi koji znaju sve o poeziji, ali je nikada nisu osjetili, rekao je Josip Sever. On je poeziju doista osjećao i govorio je da pjesnik treba sam izvoditi svoje pjesme, a ne glumac. U stihovima tragao je za magijom jezika, a zbog strasti s kojim ih je javno izvodio, prozvan je poetskim šamanom.
U vrijednoj arhivi HRT-a čuvamo pravo blago. Jedno od njih je i snimka samog Josipa Severa iz 1989. kako recitira pjesmu njemu omiljenog ruskog pjesnika Vladimira Majakovskog. I s tom poslasticom završavamo današnju emisiju. Vidimo se opet za 2 tjedna. Dotad pratite nas na YouTube-u i platformi HRTi. Uživajte. Doviđenja. Rad na Majakovskom, prevodima njegovih stihova, jako okupirao već dugi niz godina i sad je ova knjiga rezultat tog našeg dijaloga mene kao pjesnika i njega kao pjesnika i mislim da je taj naš dijalog uspio, da sam napravio uspjeli prevod njegovih stihova. Smatram da prijevod jednog dijela s jednog jezičnog područja na drugo jezično područje je isto kao prenošenje jedne zgrade s jednog područja na drugo područje, gdje mi moramo prijeti riječ po riječ, kao ciglu po ciglu, i da ta zgrada, dijelo, ostane da stoji, a ne da se sruši, a istovremeno da bude nalik na tu zgradu. Ta knjiga 13. apostol, gdje sam dao njegove najinteresantnije stihove i druge tekstove, futurističke manifeste, pisma i moj razgovor sa njegovim drugom po peru, futuristom Aleksejem Jelisejevićem Kručonih, koji sam vodio 1964. godine u Moskvi. Imao sam zapravo neposredan kontakt sa pokojnim Majakovskim preko njegovog druga koji još odmah bio živ. Ja bih vam ilustracije radi pročitao par strofa na ruskom jeziku, a onda i pročitao njegove pjesme nekoliko riječi povodom samoubojstva dirigenta, a onda u mom prijevodu na hrvatski. Ko je što po povodu dirižora? U restorane bilo a električstva ržo, kresla obijetuju damskuju mjakec. Kada obiženi vybjegžal dirižor, prikazal muzikantam plakać i srazu tamu, katori бороду толстую сёмгу вкусно внёс, труба, изловчившись, сытую морду ударила горстью медный слез. У ресторану беше от электрике риже с дамском мекочом фотеля и свака. Когда увреден, диригент приже и заповеди музыкантима плакат. И одмах тому, что в браду мушку дебелу рибу с укусом узе, труба, савинута у ситу њушку, тресну мједене сузе.